I na kraju, samo kratko da kažem o islamu, da vidimo je li to biblijska i poganska religija. Ako dobro poznajete islam, znate da islam uči da islam nije nova religija. To je, kažu, religija koju je već Bog objavio preko Abrahama, preko Mojsija, preko Isusa Krista. Mojsije, Muhammed nije neki novi prorok koji je donio novu vjeru. To je prorok koji je samo jedan od starih proroka i propovjeda istu vjeru kao što su propovjedali Mojsije, Isus i drugi proroci. Kur'an tvrdi da je Biblija Božja istinita i nepogrešiva riječ. Moderni islam tvrdi da Biblija sadrži Božju riječ, ali da je iskrivljena i puna greša. Bez obzira šta god promatrali, Kur'an ili islam, dakle vidimo da islam tvrdi da se naslanja na Bibliju u određenoj mjeri. Dakle, da li je islam biblijska ili je poganska religija? Da li čovjek koji vjeruje ono što islam naučava može biti spašen? Vrlo jasno ću vam ponovo reći. Vidjet ćemo da islam, bilo Kur'an, bilo moderni islam, odbacuju da je Isus Krist, Sin Boži, umro na križu za naše grijehe. A mi smo rekli da je to jedini put spasenja. Oni sami, dakle, svjedoče protiv sebe, odbacuju jedini put spasenja. Može li se onda čovjek koji slijedi njihovu vjeru spasiti? Ne može. Ne može. Bez obzira koliko bio dobar, koliko bio pošten, koliko bio pobožan, ne može se spasiti jer odbacuje jedini put spasenja. To Biblija uči. To sam vam pokazao na temelju Biblije.